sa preuzetim i koji će biti prvi potezi? Ali imali smo sad ovdje prilikom preuzimanja i potpisivanja predanog zapisnika, kojega znači ja primam na znanja, gospodin bivši gradonačelnik stoji iza toga što je tu jeste napisano. Imamo jednu situaciju, to smo površno sagledali stanje. Ono što je bitno znati, što ljudi trenutno trebaju čuti vezano za stanje u gradu, jeste to da je trenutno stanje sveukupne gradske blagajne, svih znači firmi, u minusu negdje oko 1,5 milijuna kuna trenutno. Ono što jeste generirani proračunski manjak na dosadašnje razdoblje do nove godine i od nove godine do sada jeste znači grad u generiranom gubitku od 8 milijuna kuna. Znači to je jedno ozbiljno stanje. Ove dvije stvari su jedan te isti skup, tako da ne bi ispalo da se to zbraja. Ono što je još bitno naglasiti ljudima u gradu da to znaju, obzirom na situaciju koja je početna, jeste da postoji jedan veliki broj sudskih sporova koji su, ajmo reći, jedan mač nad glavom koji bi nam mogao doći kroz sljedećih 2 do 3 godine, od kojih su najbitniji spor sa Konstom vezano za dom zdravlja koji će generirati još dodatni gubitak ako po nekim procjenama bude oko 3 milijuna kuna i spor sa obitelji Stipić koji je tu nekakvih 14 do 15 milijuna kuna. Znači to su stvari s kojima se trebamo ozbiljno pozabaviti, na koje trebamo ozbiljno računati u ovome periodu da će nam doći na naplatu i da te stvari se pripremiti. Što očekuje od vas? Što ćete prvo početi raditi u gradu? Kroz prvi par dana iskoristim situaciju da detaljno snimim ove stvari, obzirom da smo tu kroz 20 minuta dobili samo neku površinsku sliku i vidi koliko duboko zapravo ti problemi sežu, jer to zapravo sve i tako. Ono što građani moraju znati da ću ih itekako detaljno izvijestiti o svemu što će se događati kroz proteklih 15 dana i evo sada vama odmah ovdje mogu najaviti jednu preskonferenciju kroz sljedećih 20 dana u kojoj ćemo detaljno iznijeti stanje u gradu i naše neke prve planove. Ono što je vrlo jasno i što proizlazi iz ovoga svega da grad treba itekako jednu bitnu financijsku konsolidaciju, što ne znači da se tu planiraju nekakve restrikcijske metode, otpuštanje i tako dalje, što nije istina. Mi želimo jednu efikasnu gradsku upravu i želimo upravo na takav način financijsku konsolidaciju i efikasnu gradsku upravu otvoriti što više radnih mjesta, to jeste plan. Obzirom na ovakvu tešku situaciju, ljudi su svjesni da moraju svi participirati u ovoj teškoj situaciji. Ja ujedno pozivam sve stranke, sve građane koji su voljni da se pridruže u ovom svemu. Neću gledat, i to sam naglasio od prvog dana i ne smatram da su ovim izborima ljudi podijeljeni. Dapače, prvi put nakon 2 godina je po meni pobijedila jedna većina tiha koja je shvatila važnost trenutka i odlučila da ovaj grad treba biti ujedinjen. Ono što je bitno, ovaj grad nije ni do sada egzistirao, niti će od sada egzistirati samo na gradskoj upravi i ljudima koji vode poduzeće. Znači ovaj grad guraju i ljudi koji tu žive i koji imaju svoje privatne obrte i ine svoje aktivnosti, tako da nemojte očekivati od gradske uprave da riješi sve vaše probleme. Ona vam mora biti servis i bit će vam servis, kao što ću biti ja servis i samo jedna osoba koja će gospodariti sredstvima koje ljudi plaćaju. Znači ovdje nema ničega što jeste privatno, ja gospodarim javnim novcima, a javni novci su novci svih građana Ploča. Ono što želim naglasiti, svjesni smo svi i nakon ovoga pogotovo će biti svjesni građani da smo u trenutku jedne teške krize u više aspekata društva, kako financijske koji sam naveo, na te velike financijske dubioze, tako i u krizi, evo, već tu, reći, njege odnosno svojstva doma zdravlja i toga svega. Znamo da već dugo tu dom zdravlja ne radi svojim punim kapacitetima što se tiče eventualno neke sekundarne zdravstvene zaštite. U krizi smo što se tiče gospodarske situacije ili neadekvatna gospodarska klima u gradu. U krizi smo što se tiče i situacije vezano za školstvo, obzirom da ipak smo ostali na razini tih 2 škola, nismo podigli standard vezano za jednosmjenski rad, što danas jeste standard. U jednoj velikoj smo krizi što se tiče gradskog vrtića i znači trenutno smo to i ja smatram jednim od najvećih izazova koje treba po najbržoj mogućoj soluciji rješavati, obzirom na loše stanje objekta.
Isto što se tiče i dijela koji je vezan za poljoprivredu, nadam se da nedavno je bio gospodin ministar u Kominu i obećao neke stvari. Treba naglasiti da mu stoji maksimalno na raspolaganju i da od njega itekako očekujem da izrealiziramo sve ono što je planirano, da se uzme u obzir domicilno stanovništvo i da se ljudima izađe u susret što je više moguće. Naravno, svako ko radi i svako želi raditi, treba imati tu mogućnost. Dalje što je bitno tu, također poljoprivredu treba dignuti na jednu višu razinu, znači ne možemo biti i dalje nekonkurentni, što isto tako treba uzeti u obzir i to će biti dosta teško, ali nam je to jedan od glavnih stvari koje trebamo rješavati. Kažem, ovim putem pozivam i gospodina Tolušića i gospođu državnu tajnicu Vučković da napravimo sve skupa zajedno za ove ljude koji tu žive i za poljoprivredu na razini grada. Evo, jeste li optimista da ćete uspjeti to riješiti? Pa definitivno jesam optimista, ali tu postoji jako puno stvari koje se ovako ručno mogu riješiti bez nekih velikih novaca. Mi nećemo imati mogućnost financijske backupa trenutno, ali ćemo itekako se potruditi da stvari i da pronađemo novce investitore sa strane, da stvar promijenimo. I to jeste glavni zadatak gradske uprave. Ovako, u ovim planovima koji ste govorili, nigdje niste spomenuli turizam. Ovdje na području, istina jednim dijelom grada Ploča, a drugim dijelom grada Opuzena nalazi se sigurno biser ušće Neretve. Tamo se okuplja iz godine u godinu sve više i više skajtera. To je na relativno dosta niskoj razini. Što će grad učiniti, odnosno imate li što vi u planu da se to na neki način bolje koristi? Treba prvo snimiti aktualnu situaciju koja se tu i događa. Pitanje šta jeste sa tim koncesijama koje su izdavane na ušću Neretve, šta jeste sa autokampom koji već vidimo tu x godina stoji nedirnut, šta je sa projektima dvaju hotela dole u području Galečak i to ono što trebamo definitivno iskoristiti. Na koji način i kako, to trebamo vidjeti sad uvidom u stanje, znači to ćemo detaljnije o tim stvarima pričati za nekih 15 do 20 dana, izaći sa glavnih planova za to jer ne znamo trenutno stanje, znamo da su planirana ta dva hotela, znamo da je autokamp dan u koncesiju, da se tu ništa po tom stvarima nije napravilo. Šta je sa dole hiking školom na ušću i kakva je tu situacija, evo kažem, to treba snimiti i to podnijeti definitivno na jedan viši nivo. Zadovoljiti ljude koji su lokalno stanovništvo i zadovoljiti apsolutno sve da se ta obala očuva, jer nekako je ovako prigovore, nezvanične, ali u razgovoru s ljudima sam dobio da ta obala doživljava nekakve promjene koje nisu baš adekvatne, obzirom da se žele da se mijenja neke stvari. Uglavnom to treba sve detaljno snimiti i jasno s ljudima porazgovarati kakvi su im planovi, kakvi su im stavovi i šta oni mogu vezano za to napraviti. Gradsko vijeće. Gradsko vijeće će biti 19.6. formirano u razgovorima sa partnerima iz Škanja i sa partnerima iz HSS-a. Imamo jednu većinu koju ćemo pokazati. Sad imate tu, neću najavljivati, ili evo mogu reći da smo dogovorno gospodina Aretića planirali kao predsjednika Gradskog vijeća. Definitivno većina postoji. Koliko sati je vijeće ponašao? Ne znam, evo, to trebamo tek dogovoriti koliko će biti sati 19. obzirom. 8:30 ujutro. Hoće li zamjenici biti volonteri ili kakav je plan? Moji zamjenici bit će profesionalno obavljati svoju djelatnost, ja ću biti volonter. A vi će? Jeste. Eto, Okay. hvala. Gradonačelniče, hvala, puno uspjeha u radu.